Pozdravimo jogi i dobrodošli na jogu sa Sanjom. Danas ćemo raditi pozdrav suncu. U jogi postoje tri pozdrava suncu, A, B i C. Danas radimo C koji je u biti tradicionalni ili klasični pozdrav suncu. Dosta puta me pitaju jogi, prijatelji, poznanici kako uvesti jogu u svoj život, što je ono što bi oni mogli raditi svaki dan da pomalo unesu jogu u svoj život, i to je definitivno pozdrav suncu. Dakle, tako da ovu praksu danas posvećujem svom prijatelju Tomislavu koji me pita istu stvar i zamolio za ovaj video. Počet ćemo na početku prostirke u položaju koji se zove Tadasana. Prvu rundu pozdrava suncu ćemo raditi malo sporije, zadržavat ćemo se na asanama, položajima, i onda ćemo raditi još dva puta, pokušati to malo ubrzati tako da spojimo dah sa pokretom kako se inače tradicionalno radi pozdrav suncu, tako da sva energija u tijelu se podigne, da se zagrijemo i razgibamo. Ok, smjestimo se na početak prostirke u položaj koji se zove Tadasana, položaj planine. Dakle, što je bitno je da stojim ispravno, da je težina jednaka na svim dijelovima stopala, da je zdjelica u neutralnom položaju, ramena nazad, prsa otvorena. I na prvi udah dižemo ruke gore i stegnemo se što dalje, i dalje ostaje zdjelica u neutralnom položaju. Pogled gore, protegni se daleko, i na izdah iz zdjelice padamo u pretklon prema dolje. Savijemo koljena koliko god je to potrebno da ruke dotaknu prostirku. Pustimo vrat, opustimo gornji dio tijela. Zamislimo da visimo iz kukova. Da pogled šaljemo naprijed, a ne desnu nogu nazad. Zakoračimo daleko iza i spuštamo koljeno na pod. Pokušajmo ovdje prsa otvoriti koliko gotovo ide pogled naprijed. I onda dlanovi u pod, šaljemo lijevu nogu kraj desne. Položaj plenka ili chaturange. I onda se spuštamo na koljena. Savijamo ruke u dlanu. Spuštamo prsa i bradu dolje na pod. Pružamo nožne prste iza. Dižemo koljena od poda. I na udah dižemo prsa u kobru. Izdah. Skvrčimo nožne prste. Pritišćemo rukama u pod. I dižemo kukove skroz gore i nazad. Ovo je položaj koji se zove pas sa licem prema dolje. Možete ga zamisliti kao obrnuto slovo V. Na pogled prema naprijed, vraćamo desnu nogu naprijed. Ponovo otvaramo prsa koliko to ide. Pogled gore, i onda na izdah. Lijeva kraj desne, vraćamo se na početak prostirke u pretklon. Udah, ruke gore. Izdah, centar, ponovo smo u Tadasani. Sad ćemo napraviti isto ovo sa lijevom nogom. Udah, ruke gore, protegni se daleko. Izdjelice, izdah, u pretklon ili Uttanasanu. Udah, pogled naprijed, šaljemo lijevo stopalo nazad. Spustimo koljeno na pod, otvori prsa koliko ide. Izdah, noga do noge, spustimo se na koljena, prsa brada. Dižemo koljena od poda. Udah. Otvori prsa u kobru. Izdah. Spusti dole. Skvrčimo nožne prste. I šaljemo kukove gore i nazad. U pas sa licem prema dolje. Pogled naprijed. Vraćamo lijevu nogu naprijed. Otvori prsa koliko možeš. Izdah. Noga do noge. Udah. Ruke gore. Izdah, Tadasana, centar. Ovo je bio jedan cijeli pozdrav suncu. Sad ćemo raditi još dva puta. Pokušat ćemo ići nakon što malo brže da nam je jedan pokret, jedan dah. Ok, jesmo spremni. Smjestimo se u Tadasanu. I na sljedeći udah, ruke gore, u Hastasanu. Izdah, pretklon. Udah, desno stopalo nazad, pogled gore. Izdah, noga do noge, spusti se na koljena, prsa brada. Udah, u kobru. Izdah, skoči nožne prste, kukovi gore i nazad. Pogled gore, vraćamo desno stopalo naprijed, otvori prsa.
I izdah noga do noge. Udah ruke gore. Izdah. Tadasana. Lijeva strana. Udah. Izdjelice. Izdah. Udah. Lijevo stopalo nazad. Pogled gore. Otvore prsa. Izdah. Noga do noge. Spuštamo se. Koljena. Prsa. Brada. Udah. Kobra. Izdah. Kukovi gore i nazad. Pogled naprijed, vraćamo lijevo stopalo naprijed, otvori prsa. Izdah, noga do noge. Udah, ruke gore, hastasana i izdah, tadasana. Nastavit ćemo još jedan ciklus. Udah, izdjelice, izdah. Udah, desno nazad, glava gore. Izdah, noga do noge, koljena, prsa, brada. Udah, kobra. Izdah, pasa licem prema dolje. Pogled naprijed, vraćamo desno naprijed. Izdah, noga do noge. Udah, hastasana. Izdah, samastiti ili tadasana, lijeva strana. Udah. Izdjelice, izdah. Udah, lijevo stopalo nazad, pogled gore. Izdah, noga do noge, koljena, prsa, brada. Udah, kobra. Izdah, kukovi gore i nazad. Pogled naprijed, vraćamo lijevo stopalo naprijed, otvori prsa. Izdah, noga do noge. Udah, ruke gore i izdah. Samastiti ili tadasana, spusti ruke kraj kukova. Zatvori oči na trenutak i prodiši. Osjeti razliku u tijelu. Osjeti energiju koju si stvorio. Otkucaj srca, svježu krv. I lakoću i razgibanost u tijelu. Spusti glavu ka prsima i lagano otvori oči. Stavimo ruke na prsa, ispred prsa u molitveni položaj koji se zove Anđali Mudra u jogi. Iskreno zahvali za ovu malu lijepu praksu. Namaste! To bi bilo to za danas. Ja se nadam da ste uživali u svom pozdravu suncu i da je ovo nešto što ćete uključiti u svoj svakidašnji dan, da unesete malo joge u svoj život. Vidimo se sljedeći put. Namaste!